Na vrhovima Durmitora snijeg se bijeli, ali ga u podnožju nema ni za grudvu. U iščekivanju da padne, došlo se do kraja februara. Ono što smo zacrtali nije bilo baš po planu. Evidentno je da nam je nedostajalo snijega. Ove godine nismo imali ni jedan skijaški dan. Nismo još radili presjek, ali definitivno to je ispod svih očekivanja. Ne mogu reći da smo nezadovoljni, nego da smo razočarani kako je protekla ova zimska sezona. Posljedice toplog vremena bez padavina najbolje su osjetili ugostitelji. U ovom tradicionalno dobro posjećenom hotelu ove slike se smjenjuju cijelu zimu. Sezona je jako loša, to svakako da nije prelazna ocjena. Da li su se otkazivale rezervacije? Pa naravno da su. Naravno da jesu. Mi smo u nekoj mjeri koju smo mogli, naravno, našim gostima i otkazivali rezervacije, i mijenjali datume i naravno vraćali sredstva. Koliko je sezona podbacila, najbolje govore brojke i to što se već razmišlja kako da se saniraju gubici. Možda neki 25% u odnosu na prošlu godinu, a ne smijemo zaboraviti da u prošloj godini da je snijeg negdje pao, tek čini mi se 18. ili 19. januara. Tako da već je negdje fokus i na proljeće i na ljetnu sezonu. Sad da padne snijeg, može li se sezona izvući ti prihodi nadomjestiti ili pak ne? Pa ne, teško je. Već su ovo je vrijeme kad su i duži dani i kad snijeg mnogo teži i za skijanje i za održavanje staza. Jedino što možemo, eto, padne malo snijega, da ljudi koji su zaista ljubitelji skijanja da iskoriste vikende na skijalištima. Iz turističke organizacije kažu da su u januaru tokom zimskog raspusta imali domaće goste koji su u nedostatku snijega našli druge razonode. Od zimovanja na Žabljaku nijesu odustali ni ovi Hrvati. Danas idemo nazad kući, ovdje smo evo 5 dana sa dvije obitelji, došli smo, imamo raspust, djeca imaju sada, pa smo evo došli, planirali smo odmor, evo pa smo došli. Nema baš nešto snijega, ali evo, nema veze. Ima dosta drugih lokacija za posjetiti osim snijega i skijališta svega, ali međutim bili smo na skijalištu, išli smo sa žičarom na planinu, gore je bilo snijega, djeca se zabavila, eto tako. Bilo nam je baš fino. Iz godine u godinu na Žabljaku se priča o vještačkom osnježavanju, ali je nakon pravljenja vještačkog jezera na domak Savinog kuka investicija stopirana. Iz opštine poručuju da je ova sezona pokazala da se nešto mora mijenjati. Investicija od 3 miliona eura bi mogla da riješi osnježavanje jednog dijela staze na Savinom kuku i definitivno država mora da stane uz skijalište Savin kuki.